Ja ukazujem na činjenicu da tužiteljstvo BiH u svom podnesu jasno je naznačilo da nema uvjeta za izručenje gospodina Zorana Mamića. Zoran Mamić je državljanin Bosne i Hercegovine. Bila bi moguća samo primjena ugovora o izručenju između Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske, međutim nema uvjeta po tom ugovoru i s obzirom na vrijeme kad su navodno počinjena kaznena djela i s obzirom na nezadovoljenje principa obostrane kažnjivosti. Isto tako trebamo ukazati na činjenicu da se postavlja pitanje da li bi gospodin Zoran Mamić imao pravično i fair suđenje s obzirom na već poznate činjenice vođenja postupka protiv sudaca Županijskog suda u Osijeku, na činjenicu da su isti suspendirani, da se vodi stegovni postupak, a tu ukazujem na odluku Ustavnog suda Republike Hrvatske kojom odlukom je djelimično ukinuta presuda Županijskog suda i Vrhovnog suda odnosno na gospodina Vrbanovića, gdje je jasno detektirano da taj postupak nije bio fair, odnosno da nije bilo nepristranog suđenja. U tom smislu nemamo dvojbe da neće biti dovoljeno zahtjev Republici Hrvatskoj i očekujemo u narednom periodu da će Republika Hrvatska postupiti po zahtjevu gospodina Zorana Mamića da ustupi kazneni progon Bosni i Hercegovini, odnosno da ustupi eventualno izdržavanje kazne Bosni i Hercegovini, što je sukladno međunarodnoj pravnoj pomoći i međusobnim ugovorima o izručenju. Hvala lijepo. Hvala lijepo.